Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Ovako, copy-pastate često. Bili mladi ili stari, često se uhvatimo skratiti muke po zadanom poslu, recimo školskim zadacima. A danas ćemo dijelom i o tome. Gosti u studiju Trend Radija su Kristina Čunović i Igor Borko. Lijepi vam pozdrav prije svega. Dobar dan, dobro. U školskoj knjižnici osnovne škole Dubovac 4. studenog je održan zanimljiv okrugli stol. Kristina, molio bi uvodnu, kojeg radnog naziva, ko je bio organizator događanja? Može. Evo, dobar dan vašim slušateljima. Često smo se viđali, ali uglavnom smo govorili o gradskoj knjižnici i našim projektima za promicanje čitanja, od kampanje Čitaj mi do naših slobodnih knjižnica. No međutim, evo, danas prikazujem gradsku knjižnicu u jednom novom svjetlu, možda manje poznatom slušateljima, a to je da smo mi matična knjižnica za cijelu županiju. Dakle, mi stručno i savjetodavno pomažemo i školskim knjižničarima i ravnateljima, a s jednim osnovnim ciljem da unaprijedimo učenje, da pomognemo u nastavnom procesu i da bi naši mladi učenici izašli u današnje društvo spremni za cjeloživotno učenje, da bi imali razvijene kompetencije za učenje, čitalačke aktivnosti, jer složit ćete se sa mnom, čitanje je sve vremena aktivnost. Dakle, mediji se mijenjaju, tisak čitamo, ali čitamo i s mobitela, sa računalnih ekrana. Ali čitanje je jedna aktivnost koju mi njegujemo i ja smatram da je tu školska knjižnica neizostavan element u školi, ali ne samo zato jer bi trebala biti suvremeno opremljena, pružiti lektirnu građu, nego i zato... Zato da pomogne nastavnicima, ravnateljima, ne bili, dakle, osuvremenili obrazovanje. I moram reći da su školski knjižničari nerijetko najobrazovanije osobe u našim školama. Znači, u svoja dva matična fakulteta oni imaju završeno bibliotekarstvo, dva stručna ispita, cijelo vrijeme zahvaljujući i Karlovačkoj knjižnici, naši se knjižničari suvremeno educiraju. Dakle, ja mislim da su idealni za bilo kakav rad u školi, ali često nisu prepoznati od strane profesora i zato smo mi tako malo zabrinuti, organizirali ovaj okrugli stol, kako surađivati sa školskim knjižničarom i školskom knjižnicom. No, sad se vratimo mojoj uvodnoj, prije nego što se opet vratimo upravo ovome što je Kristina rekla, a uvodnoj o copy-pastanju, to čine i učenici, evo Igore, i profesori, to čine i novinari, konačno i vaš voditelj, koji nije novinar, ali sam ipak voditelj u pripremi emisije. Komentar, evo, moji gosti u slijedi. Pa evo, znači, taj copy-paste je postao svakodnevnica, u biti u našoj školskoj knjižnici, znači osnovne škole Švarče, upravo radimo na tome. Nedavno smo je suvremeno opremili, znači bili smo skraćeni od Ministarstva znanosti i obrazovanja zbog recesijske krize, više ne dobijamo u tom dijelu novac, odnosno financijska sredstva, pa smo se okrenuli nekim projektima, donacijama i na taj način smo uspjeli moderno opremiti našu knjižnicu. Moram napomenuti da imamo veliku podršku ja osobno imam veliku podršku naše ravnateljice Andreje Željković, koja je pomogla opremiti knjižnicu novim namještajem, znači policama, novim stolovima, a donacijama i projektima smo opremili sa audiovizualnom opremom, tako da smo nabavili i veliki monitor, nabavili smo audio sustav, odnosno soundbar, tako da u biti krećemo prema tome da našu djecu usuvremenimo, odnosno da probaju te informacije koje su bile do sada copy-paste, da istražuju sami, sad imaju tu mogućnost u toj knjižnici, znači surfati internetom, pretraživanje informacije, podučavamo je kako odabrati kvalitetne informacije, tako da više ne ovise samo o copy-paste-u, nego da razvijemo samostalni istraživački rad. Da, jer to je ono, kažem, Kristina, toliko govorimo o izbjegavanju nečega kao što je copy-paste, a u biti sama tehnika nam to nudi kao najlakše rješenje. Da, ali školski knjižničar je taj koji bi trebao djecu, odnosno učenike, naučiti toj etičnom preuzimanju izvora informacija. To je nešto što smo spominjali prije emisije. Znači, možeš iskoristiti izvore, pozitivno i negativno. Tako je, možeš se pozivati na izvore, neko je autor tih informacija. Dakle, ono što je nama cilj, a to je da odgojimo mladog
čovjeka koji će znat, koji će biti informacijski pismen, koji će znat preuzeti informaciju, pronaći uopće, vrednova, da li ona istinita, kvalitetna, i onda na kraju primijeniti ili u svom radu, u životu, u razvoju, znači informacijski opismeniti učenike. I zato smo organizirali ove okrugle stolove. Da, prošle ima godine još jedan. To me zanima. Evo, vraćamo se godinu dana unatrag. Ako se ne varam, naziva odrazi školske knjižnica, zašto vrijedi ulagati u knjižnice. Idemo osvrtom u tom smjeru. Evo, malo je Igor o tome nešto rekao. Naši slušatelji možda ne znaju. Zakonski je Ministarstvo znanosti i obrazovanja dužno financirati nabavu lektira za školske knjižnice. No međutim, ono to unazad desetljeća ne radi, tako da je sve spalo na lokalnu samoupravu. Ništa nije promijenilo ni to što smo u Europskoj uniji. Imali smo, evo, mnogobrojne ministre i to se ne mijenja. Školski knjižničari svake godine apeliraju, no međutim, u toj situaciji, zašto smo organizirali prošle godine taj okrugli stol, vrijedi li ulagati u školske knjižnice, pozvali smo Karlovačku županiju i grad Karlovac da nam pomognu u tome, jer se po prvi puta, kako radim svake godine statističke analize, prvi puta su se javile školske knjižnice koje nisu nabavile niti jednu lektirnu knjigu. I to je zaista alarmantno. Podatak koji... Tako, ali u 2014. godini, zato smo u 2015. organizirali, tražili pomoć lokalne samouprave, jer pazite, niti jednom školskom knjižničaru nije ugodno dati knjigu koju je nekoliko puta lijepio, koja je iz 68. Niti je učeniku ugodno čitati takvu jednu knjigu. I ponekad nas je sram da i roditelj vidi šta se nalazi, jel, na tim policama. I onda smo tražili kroz okrugli stol tu pomoć koja se ove godine realizirala i svaka čast Karlovačkoj županiji. To je ono što me najviše zanimalo, Karlovcu, da li je nešto ipak riješeno. Nabava se povećala za 75%, dakle, prošle godine u odnosu, dakle, na 2014. A vjerujem da će i 2016. biti još bolja, jer smo sve prisutni u medijima, evo, zahvaljujući i vašoj emisiji. Dakle, cijelo vrijeme pokušavamo istaknuti koliko je važno ulagati u knjižnice, jer se to više struko vraća. U Njemačkoj se ulaže milijuni eura, ali oni znaju zato što to radi, jer će dobiti mladog čovjeka koji će biti sposoban na tržištu rada se snaći, pronaći posao, napisati životopis, pretraživati internet. Dakle, jednostavno informacijski pismenu osobu imaju na tržištu. Opća kultura. Kratka glazbena pauza. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Bilo ti je premalo. Kristina, matična služba koju ste voditeljica planira razvoj mreža, odnosno isplanirala je vjerojatno, kao i unapređenje stručnog rada u knjižnicama. Što to konkretno znači? Evo, kao što sam rekla, Gradska knjižnica Karlovačka je matična knjižnica za cijelu županiju, dakle svaka županija ima svoju matičnu službu i mi radimo na, kao savjetodavni rad, obavljamo stručni nadzor tih školskih knjižnica, tako da sam ja prošle godine obišla svih 42 osnovnoškolske i srednjoškolske knjižnice u našoj mreži knjižnica, ne bili... Toliko ih? Da, ima ih jako puno i da vidim uopće stanje u našoj županiji. Dakle, ima knjižnica koje jako lijepo su opremljene, no međutim, to su uglavnom gradske škole koje imaju i ujedno sportske dvorane od kojih imaju vlastite prihode i mogu i nešto svojih vlastitih sredstava uložiti u opremanje knjižnica, a situacija u ostalom dijelu i pogotovo u ovom ruralnom dijelu naše županije, tu je situacija puno lošija. To sam htio pitati, gdje i tko najviše zapinje ili koga pohvaliti? Pa evo, treba uvijek pohvaliti osnovnu školu i Dubovac i Grabrik, to su krasno uređene i velike knjižnice od braće Selja, pa osnovna škola Švarča koja je vrlo suvremeno uredila, jako suvremeno, zaista što se tiče audio opreme, što je rijetkost u županiji. No međutim, imate recimo u Bariloviću knjižničarku našu Branku Dojčinović koja izvrsno radi, ali u 11 kvadrata, što je ispod svih standarda. Standardi, da. I tako, žalila mi se isto tako ravnateljica osnovne škole Katarina Zrinski u Krnjaku da knjižnica je suvremeno opremljena, ne mogu reći iz europskog projekta, ali nabava lektirne građe, tu je sad problem. Tu je taj problem, jer ministarstvo nije
napravila ono što je trebalo, no međutim, evo kažem, ove godine naš zadatak bio informatizacija svih školskih knjižnica. U tome smo uspjeli zahvaljujući Karlovačkoj županiji koja je vidjela tu potrebu. Dakle, da svaki roditelj, svako dijete može vidjeti katalog školske knjižnice na internetu, što ta knjižnica radi. Dakle, to je jako jasno. Važno biti prisutan sa novim tehnologijama. A bibliobus u cijeloj priči tu je kao potpuno ili tek prolazno rješenje? Pa on je svakako potpora u ovom trenutku sada, jer naša zadaća kao gradske knjižnice nije da nabavljamo lektinu građu, nego građu za čitanje iz užitka. To je naša prvenstvena uloga. Razvijati neke čitalačke navike u slobodno vrijeme mladih i djece, ali eto, kad je situacija takva, kad zapinje, onda i mi nabavljamo lektiru. To naši roditelji, jel, svi znaju kakva je situacija, tako da meni je žao što ja sve češće vidim roditelje u knjižnici, a sve manje djece. To sam htio iskomentirati. Tako je. Dakle, Kako to promijeniti? Sva istraživanja pokazuju da naša djeca čak i puno čitaju, ali čitaju utilitarno motivirana. Znači, oni čitaju zato jer moraju. Tu smo iznad prosjeka što se tiče čitalačkih aktivnosti mladih, recimo u četvrtom osnovne. Iznad europskog prosjeka. No, međutim, ispod prosjeka smo kada ih pitamo vole li čitati. Mladi Evropljani vole čitati, naša djeca ne vole čitati. Čitaju samo zato jer moraju. I onda dođemo do 15. godine onih poraznih rezultata u PISA istraživanjima o kojima svi pričaju da nam 15-godišnjaci ne čitaju. Oni već do 15. godine potpuno izgube interes za čitanje, možda i zato što je lektira njima danas pomalo neinteresantna, neaktualna. Vjerujem da će nova ministrica kulture se morati s tim pozabaviti. Čeka nam strategija za poticanje čitanja. Dakle, alarmantne stvari se događaju. Mladi sve manje čitaju. Ja mislim da školska knjižnica tu ima isto tako ključnu ulogu. Igor, upravo to sam htio reći. Još samo fali da roditelji počnu dolaziti u osnovne škole, u knjižnice. Da, umjesto učenika, kako je konkretno stanje u osnovnoj školi Švarča? I do pitanja, kad smo spomenuli lektiru, lektira je opcija ili ne? Pa ovako, uglavnom e-lektira je opcija, jer školske knjižice, kao i školska knjižica osnovne škole Švarča, znači naravno da nema dovoljno primjeraka lektirnih naslova za sve učenike, pa tako da u biti naši učenici, pošto imamo odličnu suradnju i sa gradskom knjižnicom, odlaze i u gradsku knjižnicu, ali neki naslovi naravno mogu se čitati putem e-lektire, ali mislim da još uvijek je knjiga osnovno što bi oni trebali. Znači, sami taj dodir papira, znači miris nove knjige, kažem, u zadnje vrijeme se to mijenja. Mi isto imamo starih naslova koji su dosta uništeni, ali ima dosta sluha, pogotovo naša ravnateljica je to prepoznala, našu knjižnicu kao pravo informacijsko središte i multimedijalno središte škole, i tako da u biti mi nemamo toliko problema sa nabavkom novih naslova. Uvijek se izdvoji iz vlastitih sredstava škole ponešto za lektire naslova. Nije to sada neki preveliki broj, ali 40-50 knjiga mislim da je dovoljno. Znači, koliko se uspije, toliko se može nabaviti novih naslova ili se obnoviti već dotrajala građa, što je naravno djeci puno ugodnije i za čitanje, a i samim time smo primijetili da puno više onda djeci dolazi u knjižnicu, posuđuje te knjige. Znači, sama ta audiovizualna, odnosno multimedijalna oprema je privukla dosta djece, počeli su se vrzmat, što je bit oko polica, znači uzimati knjige, čitati u slobodno vrijeme. Tako da u biti osnovna škola Švarča s tim nema toliko problema. Neke stvari im se pokaže preko filmova, ne znam, na primjer Heidi, jel, pogledaju si film, onda im se kaže probajte pročitati to djelo, em što im je obvezno za lektiru Heidi, ali onda znaju uzeti knjigu i s voljom čitaju i kaže ipak je bolje to pročitati nego pogledati u filmu. U filmu su neki dijelovi izostavljeni, naravno da su izostavljeni. Ne, evo sad kad je Igor rekao miris knjige, naime, ja sam pokušao otići pa onda ono fino komandanta Marka Alan da. Forda skinut sa interneta, fali onaj miris. Da. Evo, možemo upravo to iskomentirati. U svakom slučaju, kratka glazbena pauza, nastavljamo brzo dalje. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Kristi,
Tina, knjiga uopće posebno je preporučljiva kome? Na sve ovo što pričamo, elektire, puno, ajmo reći, napretka tehnološkog. Ovako, e-knjiga, prošle godine smo na okruglom stolu razgovarali zašto je vrijedno ulagati u knjižnice i naša školska knjižničarka izvrsna i voditeljica županijskog stručnog aktiva, školski knjižničar Ana Sudarević iz osnovne škole Dubovac, koja je jedna od organizatorica oba okrugla stola. Ona je spomenula svoje istraživanje s doktoricom Jasnom Ilički, jer smo htjeli skinuti taj mit, dovoljne su e-knjige, radit ćemo na digitalizaciji knjiga i ne trebaju lektire više u školskim knjižnicama. I onda ona napravila istraživanje na cijeloj Hrvatskoj, na jako velikom uzorku iznad 2000 učenika, vole li oni čitati lektire, koliko je to njima interesantno. I uglavnom njima je draže još uvijek čitati tiskane knjige, bliže im je, i nemaju svi niti mogućnost čitanja e-lektire. I uglavnom oni koji su rekli da ne voli čitati lektire, kada bi imali dostupne e-lektire, to ne znači da bi oni počeli čitati tu lektiru draže. To je simptomatično, dakle, da. Sama e-knjiga nije toliko još mladima interesantna, da srednjoškolcima. Njima da, oni jako čitaju puno e-knjige, to sa mobilnih ekrana, znam i po svojoj kćerci, koja ima uvijek spremne u PDF-u sebe, dakle, skida s interneta i tako, iako govorimo o etičnim načinima, ali ima stranica na kojoj možete knjigu skinuti, besplatne knjige, kom i tako. Da, da. Digitalne knjižnice postoje, no međutim, isto tako treba naglasiti da je knjiga, treba naučiti djecu od najmanjih nogu, čitati im već dok su mali, to upravo radim kroz kampanju Čitaj mi, ne bi li djeca imali ugodan doživljaj oko čitanja knjiga. Znači, kasnije kad čitaju knjigu ne znaju zašto ju vole, ali negdje u mozgu je ostao taj jedan ugodan osjećaj, sjećanje na to kad su roditelji čitali knjigu, kad su bake pričale priču. Dakle, tu ljubav prema čitanju, na žalost ili na sreću, ali to trebaju raditi roditelji od najranije dobi. I onda će kasnije i knjižničarima i gradskoj knjižnici svima biti lakše i na kraju djetetu. Ali ona je posebno i preporučljiva, rekli smo, to sam postavio tako pitanju. Tako je, ona je posebno preporučljiva. Uvijek zaboravljamo na neke ranjive skupine djece i mladih. A to su djece s disleksijom, s poteškoćama u čitanju, slijepa i slabovidna djeca. Znači, njima je takva jedna vrsta građe neophodna u obrazovanju i u čitanju iz užitka. I upravo je pokrenuta ta velika kampanja Ja želim čitati, gdje su i knjižničari i logopedi ju pokrenuli nedavno, u kojoj se ističe da bi svi izdavači trebali pripremati i svoja izdanja i velikim tiskanim slovima, možda za djecu koja teže prate tekst, ili za odrasle koje u zreloj životnoj dobi, koje već imaju poteškoće sa čitanjem, da se malo obrati pažnje na te ranjive skupine. Tako da, eto, nadam se da će i ta kampanja zaživjeti kroz knjižnice i kroz naše aktivnosti. No, idemo se samo još malo posvetiti drugom okruglom stolu. Rekli smo više manje cilj koji se želi postići, no koliko se vjeruje u kvalitetno rješenje, ali sad me zanima, spomenuli smo Anu Sudarević, tu je još neko sudjelovao aktivno ili do pitanja tko je sve prisustvovao događanju, kako se odvijalo konkretno? Evo. Jako dobro pitanje, tko je sve prisustvovao. Dakle, u organizaciji je sudjelovala Ana Sudarević, školska knjižničarka iz osnovne škole Dubovac, i Gordana Šute iz osnovne škole Ivan Goran Kovačić iz Duge Rese. Dakle, obje su vrlo aktivne u tom stručnom društvu, u svojem Hrvatskoj udruzi školskih knjižničara. Uvijek je najbolje kada i gradska knjižnica u suradnji sa školskim knjižničarima nešto organizira. Onda zajedno smo jači, to je taj timski rad, to je ta jedna dodana vrijednost više. A na pitanje tko je sudjelovao, čak je bilo više ravnatelja i profesora nego naš školskih knjižničara, što je meni osobito drago, jer ne pričamo sebi, nego pokušavamo stvoriti jedan timski rad, jedan dobar, tako, jedan timski krug ljudi koji će dobro surađivati. I ono što smo htjeli istaknuti kroz primjere dobre prakse, a to je kako krasno mogu surađivati i profesori fizike, kako unaprijediti. Ne mora to nužno biti hrvatski i lektivna građa. Možemo, to sam pretpostavio. Možemo engleski jako lijepo lekciju u Londonu obraditi u knjižnici, gdje su se profesorica i školska knjižničarka čak obukle
u cijeli outfit je bio, cijela knjižnica je bila uređena, tu su bili autobusi njihovi na kat i mnoge druge njihove simboli, i to je djeci uvijek interesantnije. Oni puno lakše, puno brže usvajaju nova znanja ako je to u suvremeno opremljenoj nekom prostoru poput knjižnice, ako surađuju nekoliko osoba, ne samo profesor, ako to nije stalo u jedno te istom razredu, jel? Dakle, to su te neke male finese kako da. Im približiti ovoga. Znači, ovo je nepotrebno moje pitanje, realna povezanost škole i knjižnice, može li bolje? Ja mislim da bi tu Igor... Igore! Pa, u biti škole i knjižnice su dobro povezane, znači taj sami rad i suradnja sa profesorima, bar unutar naše škole je u redu, znači djeca vole dolaziti nakon što slušaju određeno poglavlje u svojoj nastavi, može im se u knjižnici pomoću te suvremene tehnologije prezentirati da praktički kao uživo nešto je oko nas, na primjer, ne znam, ako se obrađuje nekakav vodeni svijet, posebno ih zanimaju neke stvari, dođu u našu knjižnicu, odnosno u svoju školsku knjižnicu. Sad imamo tu mogućnost da možemo i preko tog monitora povezani sa 3D naučilama vidjeti uživo, evo i ko Kristina je to uspjela vidjeti, znači taj vodini svijet, ne znam, ribe i ostale stvari što rade na prirodi biologiji, znači dođu i vide praktički uživo kako to vama može... Vama je kakvari konkurencija sada. Da. Sad je okay. Postala konkurencija. No, moramo, pošto se bližimo jako kraju emisije, a želim nešto istaknuti. Igor Borko, profesor je slavistike i diplomirani bibliotekar, voditelj školske knjižnice i jedan od rijet muških knjižničara. Iskomentirajmo zvanje i činjenicu o tako rijetkoj pojavi. Ko će? Ja... Najprije Borko, ne, najprije Igor. Pa da, to je rijetkost, jel, i vrijeme studiranja na bibliotekarstvu bilo je uglavnom više jel, ženskih osoba nego muških, ali mogu reći da je to zanimanje u današnje moderno vrijeme vrlo kreativno. Znači, sama ta suradnja sa djecom, u biti bitno je kako se školski knjižničar postavi prema djeci, po meni, mene jako dobro prihvaćaju. Ja se u njihovo slobodno vrijeme u biti postavim kao njihov prijatelj, znači kad imaju to slobodno vrijeme za sebe, ali knjižnica zamišljena je kao taj jeli, treći prostor gdje neće samo dolaziti i posuđivati knjige, nego i da se opuste malo od nastave, znači poslušaju neku muziku, surfaju internetom, gledaju nekakve crtiće, filmove u slobodno vrijeme, tako da, kažem, vrlo je dobra suradnja i djeca to jako vole. Evo, naša knjižica je stvarno, stalno. Zaključimo, muški spol ne smeta. Ne smeta. Dalje, ja sam isto pokušao ići tako sa puno cura u razred, međutim, tekstilna industrija je umeđu vremenu propala. Kristina, evo, naravno knjižničarstvo neće propasti, mada ću pitati još jedno bitno pitanje. Uopće, knjižničar, što, pokušajmo to svesti u 2-3 rečenice, što bi on, što u stvari predstavlja, i konačno, u stvari zaključit ću emisiju, vidit ćete kako, samo me to sad, evo, zanima, na Borkovom primjeru, pozvati i ostale muškarce da se priključim. Pa ja sam inače profesorica sociologije, ali otkad sam zaposlena u knjižnici i završila to bibliotekarstvo, mogu reći da sam se zaljubila u tu znanost informacijsku, jer pruža jako puno mogućnosti za napredovanje, za osobni razvoj. Na kraju krajeva okruženi smo knjigama. No, međutim, nas uvijek percipiraju kad su natječaji za knjižničara, mogu li se javiti, ja volim čitati, ali to nije dovoljno. Dakle, uvijek vide onaj pult dole gdje se posuđuju knjige i misle da je to cijeli svijet knjižničarski. A znate sami da imamo krasan zavičajni odjel u kojem se arhivira građa i na kraju krajeva proučava povijest karlovačka, od studijskog odjela isto tako pa do dječjeg odjela, gdje se traži neka drugačija vrst kreativnosti knjižničara. Pa su tu neke, pa postoji sistemski knjižničar koji se bavi informatikom, razvojem informatizacije u knjižnici, digitalizacija knjiga. To je tako jedan veliki spektar znanja koje knjižničar mora imati, zato ta matična služba i služi. Nabavljamo knjige za osobni razvoj knjižničara i za njegovu, dakle,
napredovanje i organiziramo razne edukacije, radionice, osobito za rad u novim tehnologijama, jer to je danas neminovno. Zato imamo projekt Pitajte knjižničare i naslovna rečenica je ne googlajte, pitajte knjižničare. Mi znamo uvijek više. To je to. Za sam kraj emisije, Igoru se zahvaljujem, ali Kristina, koordinatorica ste prve nacionalne kampanje za poticanje čitanja na glas djeci od rođenja. Imate lijepu priču, možemo još malo samo evo blicom dotaknuti. Može, evo najnovija vijest je da je kampanja Čitaj mi kandidirana za prestižnu svjetsku nagradu Memorial Award Astrid Lindgren. Dakle, među 226 kandidata smo, to je jako puno za cijeli svijet, među ilustratorima i drugim promotorima čitanja, ali ako bi se nešto tako i dogodilo da dobijemo takvu nagradu, to bi bilo sigurno oko pola milijuna eura. Što ja kažem, to bi bila takva sreća, odmah bi kupili slikovnice za sve bebe u Hrvatskoj. Jo, odmah bi opismenili Hrvatsku. Tako da eto, ponosni smo, preko 1000 događanja godišnje uključenih u kampanju. Promovira se svugdje, ne samo u knjižnicama, u pedijatrijskim ambulantama, domovima zdravlja, rodilištima. Dakle, već čim se rodi u nekim knjižnicama je dogovorena suradnja s rodilištima. Na kraju krajeva i gradska knjižnica u Karlovcu daje besplatno članstvo bebama. Dakle, pozivam sve roditelje, nove, mlade roditelje da učlane svoje bebe i od najranijih nogu kreću, jer rade nemjerljivo dobru stvar za razvoj svog djeteta, za cjelokupni njegov razvoj. No, o tome ćemo vjerojatno u nekoj, možda budućoj emisiji, ako ne u ovoj, vjerujem da će biti novih lijepih vijesti. Hvala vam lijepo na dolasku u ovu emisiju. Lijepi pozdrav. Ako ovo je kraj, ako umro sjaj, ne daj da nam drugi sude. Jutro počinje dan, sada vidim, sad znam, nismo sretni koji